Ako pratite vijesti ili ulažete u zlatne poluge i zlatnike, vjerovatno znate kako je cijena zlata u velikom porastu zadnjih mjeseci i godina. Netko tko je u zlato uložio prije samo 12 mjeseci već je u plusu više od 40%, a ukupni rast cijene zlata u eurima u zadnjih 20 godina veći je od 700%. Iako je visok rast cijene dobar za ulagače, oni koji prvi put ulažu u zlato često su zbog toga oprezni. Najčešće pitanje koje čujemo u centru zlata od strane ljudi koji nisu prije ulagali u zlato je li sada dobro vrijeme za kupnju zlata ili sam propustio priliku? Odgovor na ovo pitanje saznajte u nastavku videa. Prije nego odgovorimo na postavljeno pitanje, korisno se podsjetiti zašto ljudi uopće ulažu u fizičko investicijsko zlato. Gledano kroz povijest, zlato je uvijek bilo poželjno za posjedovati. Njegova ograničena količina i povoljna fizička svojstva učinili su ga pogodnim za dugotrajnu pohranu vrijednosti i naposljetku za to da postane temelj novčanog sustava u vidu zlatnog standarda. Zlatni standard je u prošlom stoljeću ukinut i zlato više nije službena državna valuta, ali ono je ostalo financijski instrument koji dugoročno čuva vrijednost imovine od propadanja uslijed inflacije, za razliku od fiat novca koji svoju vrijednost gubi. Riječ dugoročno ovdje je ključ, jer se u zlato treba ulagati s dugim rokom, od barem nekoliko godina na umu. Ako želite ostvariti veliku zaradu u kratkom vremenu, zlato vjerovatno nije ulaganje za vas, već se treba okrenuti rizičnim instrumentima. Vratimo se sada na pitanje s početka videa. Je li sada pravo vrijeme za ulaganje u zlato, s obzirom da mu je cijena rekord? Pa, cijena zlata probija rekorde relativno često. Zamislite da vam je netko postavio ovo pitanje prije godinu dana, kada je cijena također bila rekordna. Netko tko bi odgodio kupnju zlata samo zbog toga napravio bi pogrešku, jer je cijena zlata u narednih 12 mjeseci porasla više od 40%. Možemo ići još u prošlost i pronaći još mnogo takvih primjera, ali dovoljan je podatak da je cijena zlata u eurima u zadnjih 5 godina probila svoj povijesni rekord više od 10 puta. Znači li to da će se isti trend nastaviti i u budućnosti? U kratkom roku, od nekoliko mjeseci ili godinu dana, ne znamo. Ali u dugom roku, od nekoliko godina, većina analitičara smatra kako će cijena zlata nastaviti rasti. A za to postoje dobri razlozi. Zlato je kroz povijest uvijek dobro prolazilo u periodima visoke inflacije, ekonomskih kriza i geopolitičkih sukoba. To je glavni razlog zašto je cijena zlata iznadprosječno rasla zadnjih godina, ali i zašto se očekuje daljnji rast. Trenutna situacija u svijetu izrazito je neizvjesna i nitko ne zna kako će globalna ekonomija izgledati za samo 5 godina, što je plodno tlo za rast cijene zlata. Stručnjaci iz LBMA, vodećeg svjetskog udruženja na tržištu zlata, stoga prognoziraju kako bi cijena unce zlata do kraja ovog desetljeća mogla porasti na $7.000. Usporedbe radi, trenutno se kreće na razini od $2.900. Kako god se cijena bude kretala u narednim godinama, korisno je znati da je prosječni godišnji rast cijene zlata u zadnjih 20 godina bio iznad 10%. U nekim godinama je cijena rasla ubrzanim tempom, nekad je stagnirala, a bilo je godina pada. Međutim, netko tko je ulagao s dugim rokom na umu završio je u plusu. Upravo je to odgovor na pitanje s početka videa. Da, sada je dobro vrijeme za kupnju investicijskog zlata, ako se ulaže dugoročno. Zapravo, kada ulažete dugoročno, svako je vrijeme dobro za kupnju zlata i ne morate se previše zamarati kratkotrajnim fluktuacijama u cijeni niti prognozama za sljedeći mjesec. Stoga, ako važete o tome isplati li se kupiti zlato po aktualnoj cijeni ili ne, imajte na umu citat poznatog investitora Petera Lyncha. Znatno je više novca izgubljeno pokušavajući predvidjeti korekciju cijena nego što je izgubljeno u samim korekcijama. Ako vas zanima kupnja investicijskog zlata, vodećih europskih kovnica po najboljim uvjetima u regiji, posjetite web shop Centra zlata i investirajte danas za sigurno sutra.